Antuna Padovanskoga. Na 12 stranica, bez korica, jednostavan i skroman Novi glasnik pridružio se blagovesti koja je izlazila u Beogradu i Đakovačkom vjesniku sa sjedištem u Đakovu. Nekako u isto vrijeme Franjevci provincije Svetih Čirila i Metoda na Kaptolu pokreću na ciklostilu Glas koncila, danas poznati katolički tjednik Glas koncila. Pater Ivon, tada srce i duša glasnika Svetog Antuna, pisao je uvodnike, vijesti, komentare i druge priloge, koristeći čak nekoliko pseudonima. Svojim zauzetim komentarima prvi urednik je plijenio pozornost ne samo crkvenih krugova, već i društvenih pozornika. 68. je doživio sudski proces. Radi tih, ali i nakladničkih razloga, glasnik je promijenio ime u Veritas, dosežući u najboljim godinama nakladu veću od 40.000 primjeraka. Urednik je pokrenuo i plemenitu inicijativu Limenku Svetog Ante za pomoć potrebnima i siromašnima, a ona je živa i danas. Osim osobnog neumornog rada, otac Ivon je znao okupiti i vrijedne suradnike, laike i svećenike, kao što su Živko Pustić, Smiljana Remdić, Anđelko Mijatović, Vojmir Rabadan, Selma Milanić. Na stranicama Veritasa izredala su se ponajbolja hrvatska katolička pera. Celestin Tomić, Nikola Mate Roščić, Špiro Marasović, Juraj Kolarić, Hrvoslav Ban, Ante Bautić, Josip Blažević, Luka De Polo i mnogi, mnogi drugi. I ako mislite da sam barem jedno ime zaboravio, odmah da ću vas demantirati. Fra Ljudevit Maračić, čuli smo, nazočan je u Veritasu od početka. Nakon 10 godina, dakle 72. došlo je do smjene u uredništvu. Fra Ivona nasljeđuje Fra Ljudevit, koji je punih 26 godina, kako smo također čuli, nešto drukčijim tonom Veritasu davao privlačan izgled i sadržaj. U vremenu društvenih preobrazbi u Hrvatskoj, Veritas je pokušao, tako se čini, sačuvati prijašnju srednju liniju, prenoseći ju i u novonastale društveno-političke i ratne prilike. Od početka bio je prepoznatljiv kao katoličko štivo s izrazito domoljubnim hrvatskim nabojem, ali uvijek na stepinčevoj liniji. U kratkom vremenu teško je sve sažeti i reći koju je ulogu imao hrvatski katolički tisak, a posebno Veritas, u godinama kad se hrvatski narod, katolički puk, dizao iz pepela poslije snažne komunističke represije. Danas s odmakom možemo reći da je to bilo vrijeme kad su kršćani u našem društvu bili u katakombama. Narod je tražio vertikalu, tražio je uporište i oslonac u vremenima kad je 2 godine ranije mučeničkom smrću umro kardinal Blaženi Alojzije Stepinac. Kad su komunističke vlasti prionule progonima i zatvaranjima svećenika, a ne smije se zaboraviti da je u to vrijeme više od 600 svećenika i redovnika ubijeno, katolički puk je od svojih pastira tražio orijentire, žudio za onim duhovnim u kojem se spajao nacionalni i vjernički identitet. U tom vremenu hrabrost zajednice Franjevaca konventualaca, koja je čitala znakove vremena, a srasla s pukom, bez obzira na posljedice, odgovorila je potrebama vjernika upravo kroz Veritas. Mislim da neću pretjerati ako reknem da je on prekinuo komunističku tiraniju i na neki način zbunio tadašnje aktualno političko društvo, jer je zajednica Franjevaca konventualaca pokrenula obnovu katoličkih medija koji su bili potpuno zatrti. Veritas se pojavljuje kao svjetionik i preteča ostalim katoličkim medijima. Vjernicima je to bilo oduševljenje i putokaz novih gibanja crkve u društvu, i to onom koje je pokušalo službeno ugasiti svaku katoličku svjetiljku. U to vrijeme on nije bio, kao što nije ni danas, samo obično informativno glasilo. Kao prvi katolički medij bio je formativno, ohrabrujuće i identifikacijsko glasilo. Tako je od svog prvog broja Veritas bio jednako istina, ona beskompromisna. Kao i po svom nazivu, slao je poruku istine i ohrabrenja. Slao je poruku crkve, poruku uskrslog Krista, ne bojte se, ja sam s vama. U prvom redu to je bilo ohrabrenje vjerničkoj zajednici kojoj su na čelo stali hrabri Franjevci. U svojim prilozima, već od prvog broja, Veritas je svjedočio i pravdao svoj naziv, istinu. To je bilo istinsko ohrabrenje svjetiljka koja se više nije mogla ugasiti.
Budio je svijest vjernika, a istodobno ih hrabrio i formirao, te pripremao da odgovorno mogu odgovoriti tadašnjim društveno-političkim izazovima. Na veritasu i istini mnogi su rasli i odrastali. Mnogi su kristalizirali svoje stavove, kako vjerničke, tako i nacionalne. Pokretanje veritasa bio istinski odgovor kako društvu, tako i crkvi, koja je u to vrijeme pripremala drugi Vatikanski koncil. Veritas ga je pratio svojim prilozima, izvještajima i komentarima. Gledajući stanje Veritasa i katoličkih medija u našem društvu danas, teško je dati brzu i to stručnu ocjenu. S vama želim, barem kratko, promišljati o stanju u društvu, pa i u katoličkim medijima. Moram poći od toga da, unatoč takozvanoj demokraciji i slobodi riječi, u masovnim medijima toga, nažalost, nema. Naime, ne postoji neovisni medij, kako to pojedinci paušalno znaju reći. To su hrvatske činjenice. Teorijsko promišljanje o tranzicijskim procesima u Hrvatskoj pokazalo je da su se oni odvijali u specifičnim okolnostima koje je nametnuo rat. Tim teškoćama pridonio je, na drugoj strani, rigidni materialistički sustav sa svim svojim komunističkim odrednicama. I do danas su vidljivi ostaci komunističkog mentaliteta u mnogim segmentima društva, čiji su glavni akteri komunističke elite koje pokušavaju u novim okolnostima zadržati svoj utjecaj i privilegije, pa je tako nerijetko mijenjanje političkih stranaka kod pojedinaca ostala ideološka potka, jer se njihovi stavovi temelje na odgoju isključivosti, posebno kad je u pitanju gubitak privilegija. Na ekonomskom području evidentan je trend bogaćenja malog broja ljudi uz drastično osiromašenje srednjeg sloja. Oni koji su bili politički podobni i koji su na čelnim pozicijama određenih tvrtki zauzimali ključna mjesta, ostali su na tim pozicijama i nakon nominalnog pada komunizma i privatizacije imovine. Na cjelokupno stanje, kroz sve segmente društva, velik utjecaj imali su mediji, jer su novinari, osobito stariji koji su na uredničkim pozicijama, većim dijelom obrazovani prema starim političkim programima. Pad komunizma i proces tranzicije otvorio je prostor za crkvu. Nakon dugotrajnog razdoblja skučenog djelovanja i pokušaja društvene marginalizacije, crkvi su se otvorile velike mogućnosti djelovanja i veći prostor utjecaja u društvu. To razdoblje u pastoralnom djelovanju obilježeno je traženjem novih putova, pa i uz nerijetka nesnalaženja. U društvenoj zbilji mnogi se danas trude opisati i definirati svijet, kulturu i društvo u kojem živimo, za što postoji mnoštvo političkih, socioloških, filozofskih i drugih teorija koje na pitanja o tome što je obilježje našeg vremena nude različite odgovore ili ih barem pokušavaju naznačiti. Iznimno je velik utjecaj medija u društvu, no oni se u našoj zbilji često, nažalost, žele iskoristiti za ostvarenje određenih ideoloških i političkih ciljeva. I letimičnom analizom i odrednicama o medijima jasno se vidi djelokrug rada. Istodobno, u svom proširenom djelovanju koje se očituje kroz udruživanje u određene konglomerate, mediji dobivaju i novu ulogu. Tako u konglomeratima mediji često služe za povezivanje različitih djelatnosti, u čemu je konačnica profit i promicanje određenih ideja i stavova. U Republici Hrvatskoj taj prostor zakonski je ograničen, pa tako Zakon o medijima, članak 37, stranica 1, donosi, citirat ću: "Nedopuštena je svaka koncentracija poduzetnika na tržištu naklade opće informativnih dnevnika, odnosno na tržištu opće informativnih tjednika, kojom bi tržišni udjel sudionika konkretne koncentracije poduzetnika na tržištu nakon njene provedbe prelazio 40% ukupno prodane naklade opće informativnih dnevnika, odnosno tjednika u Republici Hrvatskoj." Kako ističe dr. Fra Mirko Mataušić u intervju u Katoličkom listu za mlade Pogled broj 6, to je bilo 2003., to je malo i siromašno tržište, a na takvom se tržištu teško mogu održati, na primjer, ozbiljne analitičke dnevne novine ili tjedni časopisi. Zato kod nas mogu biti uspješni listovi koji njeguju senzacionalistički pristup, skandal, crna kronika, insinuacije, napuhivanje vijesti, izmišljanje sukoba i slično. To je ključno pitanje o etici u medijima, koja je važan segment novinarskog poziva koji je danomice izložen prosudbama javnosti. U kojoj mjeri je etičnost imperativna sa strane medijskog konglomerata, osnovni je problem novinarske struke.
Na drugoj strani, ne zanemarujući pritom minimum izgrađenih standarda etičnosti u medijima, velika je odgovornost novinara i utjecaj koji mogu imati na oblikovanje mišljenja javnosti, osobito ako uzmemo koncept u političkoj znanosti da je politika, posebno u medijskom društvu, ostvarena političkom simbolikom. Zbog toga što politika i država ovise o javnom prihvaćanju, medijski posredovana ili pak medijski stvorena politika promiče princip legitimnosti od stabilnih institucionalnih do pokretnih medijskih okvira. Nije samo društvena promjena odgovorna za takvo premještanje zakonitosti, već prije svega efekt multiplikacije efekata kroz medije, umjesto predanosti stabilnim ustanovama i ideološkog sidrenja pluralne i sekularne opcije, navike su svakome na raspolaganju. Takvi okolišni preduvjeti umnožavaju prilike za kratkotrajne komunikacijske utjecaje i za slike stvorene na tržištu. Tu se stvara prostor za odgovor crkve, za odgovor katoličkih medija, jer njihova je prvotna zadaća evanđelje i istina. Njihova je obveza širiti i promicati socijalni nauk crkve. Vjernik se ne smije zadovoljiti površnom informacijom ili senzacijom. Isto tako i svećenik pastoralac mora, ukoliko želi da njegov rad bude plodonosan, ići dalje. Promicati katoličke medije, surađivati s njima i u njima i poticati vjernike da to jednako čine. Temelji su tu, putokazi su tu, tračnice su postavljene. Polustoljetna istina, Veritas, Godinu mlađi glas koncila, Kana i brojna druga glasila nisu konkurencija jedni drugima, nego se nadopunjavaju. Poput vagona na tračnicama, njihova lokomotiva je evanđelje. I na tom tragu svi trebamo djelovati. Danas je u svakom pogledu vrijeme drugo i drukčije. Traži ljude vertikale, svjedoke evanđelja, traži služitelje. Nigdje i nikome nije lako. Ni zaposlenima, a kamoli nezaposlenima i onima koji za svoj rad ne primaju plaću. Svjedoci smo ovih dana ugaslog Vjesnika. Svjedoci smo prevelikog broja tiskovina, svjetovnih i crkvenih, nacionalnih i lokalnih, TV i radio postaja i web stranica. Sadržaja ima, ali što traže ili što trebaju konzumenti? U novonastalim okolnostima nema dvojbe da je i Veritas da treba iznaći svoje mjesto u golemoj, možda i u ispodprosječnoj publicističkoj ponudi. Kada analiziramo Veritasovih 5 desetljeća, smijemo glasno reći da su zauzeta katolička crkvena linija, Stepinčeva opcija i domoljubna strastost gotovo nepogrešiv put do uspjeha. Sve što nisam spomenuo, pročitat ćete u zborniku koji se priprema za tisak. Istino, u ime Hrvatskog društva katoličkih novinara, čestitam ti zlatnih 5 desetljeća. Hvala za pozornost. Hvala gospodinu Neni Kužini. To su sjećanja koja ostaju kad se jednom pročita, pa se onda nakon nekih 10, 20, 30 godina sjetimo djetinjstva koje smo časopise čitali. Hvala vam što ste s nama podijelili i taj dio vašeg života. Verita, sve ovo što smo sada čuli može biti zato što se hrani kruhom, ne bilo kakvim, nego anđeoskim. Mi ćemo to sada pokušati reći glazbom Zagrebačkog kvarteta, koji je ujedno najstariji hrvatski komorni ansambl. Istina, ovo je nova postava. Thank you.
vam lijepa. E, a sada riječ dvije o laicima. Naime, Veritas, glasnik Svetog Antuna Padovanskoga, od početka je bio otvoren suradnji s vjernicima laicima, tako je među prvima na našim prostorima oživio duh Drugoga Vatikanskog sabora, koji je pak ohrabrio poslanje laika u crkvi. Iako su zbog osjetljivosti političkog trenutka tada u našoj zemlji mnoge godinama pisali pod pseudonimom, Veritas je obilovao jednim posebnim žarom svjedočanstva života, kako onog svećeničkog, navjestiteljskog, tako i laičkog prisutnog u svijetu. O aktualnim događanjima domišljato se govorila istina koja nikoga nije vrijeđala, već se izdizala iz okvira zemaljske ograničenosti. Iza toga je osobito stajao fraj Ivon Čuk, ali i naši kolumnisti. Biblijska riječ pak svih 50 godina okosnica je našega časopisa, zašto zahvaljujemo jednom od najistaknutijih bibličara među Franjevcima konventualcima, fra Celestinu Tomiću. Dopustite mi sada ukazati još samo na jednu sitnicu, jednu posebnost Veritasa, a to je otvorenost suradnje sa ženama, što je važno, složit ćete se, jel tako? Naime, poslužit ću se riječima fra Celestina Tomića iz 1995. godine, kada je tumačio važno mjesto žena u evanđeljima, tada je napisao: žena je isto što i utjeha, hrabrost, budućnost, u crkvi Božje kao i u svijetu. Ruka Marte i slušanje Marije isprepliću se i čine crkvu Božju uvijek tako mladom, svježom i privlačnom. Od početka su i Marte i Marije prisutne u Veritasu, bilo pod pravim imenom ili pseudonimom. Veritas, glasnik Svetog Antuna Padovanskog, poseban je za mnoge, što se vidi i u pristiglim čestitkama, izdvajenih nekoliko. Ministrica kulture, gospođa Andreja Zlatar Violić, u svojoj poruci piše među ostalim: Veritas, glas Svetog Antuna Padovanskog, kao gotovo jedini posljeratni vjerski list, tematski raznovrstan, namijenjen svim uzrastima te ljudima različitih zvanja i zanimanja, prepoznat je u svom nastojanju da promiče evanđelsku istinu, ali i istinu uopće, pa čak i onda kada ta istina izaziva ili je neugodna, upravo na tragu ostavštine najomiljenijeg i najčašćenijeg sveca Katoličke crkve, Svetog Antuna Padovanskog, kojemu je istina začinjena milosrdnom ljubavlju bila cilj i putokaz. Uvjerena sam da ćete i dalje zajedno sa svojim suradnicima, unatoč poteškoćama s kojima ste se do sada susretali, a koje vas sigurno i dalje očekuju na trnovitom putu izdavanja časopisa, uspješno nastaviti djelovati s jednakim entuzijazmom i marom na radost svoje vjerne čitateljske publike, piše ministrica kulture. Iz ureda riječkog nadbiskupa, monsignora Ivana Devčića, koji je predsjednik vijeća za medije HBK, također stiže čestitka koju on potpisuje. Nažalost, zbog već unaprijed određenih obveza, danas ne može biti s nama, ali svim suradnicima i čitateljima ovog zanimljivog i korisnog časopisa od srca čestita značajnu obljetnicu i želi još mnogo godina predanoga i uspješnoga rada. I požeški biskup Anton Škvočević šalje svoju čestitku prigodom proslave 50. obljetnice Veritasa, glasnika Svetog Antuna Padovanskog: zahvaljujem Bogu što je u vremenima ideološkog ograničavanja slobode crkve darovao Veritasovim urednicima pronicljiv duh i hrabrost kojim su promicali evanđelsku slobodu, dostojanstvo čovjeka i naroda, piše među ostalim biskup Anton Škvočević. A u ime đakovačkog i osječkog pomoćnog biskupa, monsignora Đure Hranića, čestitku potpisuje dr. Drago Tukara, kancelar, i među ostalim ističe da se tijekom proteklih godina u Veritasu naporno i marljivo u svjetlo istine analiziraju i predstavljaju aktualne životne teme kako bi vjernicima približili vjeru i crkvu. Zbog toga pomoćni biskup Đuro ujedno čestita na zlatnom jubileju te se ispričava što ne može biti ovdje i puno uspjeha želi i dalje u ovome poslanju. To su samo neke od čestitaka, bit će prilike i za druge, na primjer u nekom broju Veritasa i tome slično. A sada riječ dvije o današnjem uredniku, to je fra Ivan Bradarić. On se svojim prvim tekstom u Veritasu javio 2004. godine, a urednikom je postao dvije godine kasnije. Međutim, ne bavi se on samo uređivanjem lista.
Veritas ima i svoju izdavačku djelatnost, ali je u njegovom statutu i organizacija hodočašća u Padovu, što sam vam već spomenula. Otkako je krenuo s tim hodočašćima prije nekoliko godina, fra Ivan je u svetište sveca svega svijeta do danas vodio oko 50 hodočašća, što se sjajno poklapa s jubilejem Veritasa. Ali to nije sve. Fra Ivan Bradarić će vam zanimljivu priču o Veritasu ispričati kroz pozdrave i sjećanja. Preuzvišeni oče nadbiskupe Nikola Eteroviću, generalni tajniče biskupske sinode, izuzetno smo počašćeni vašom nazočnošću na svečanoj akademiji u čast zlatnog jubileja prvog poslijeratnog katoličkog časopisa u Hrvatskoj. Danas slavimo 50 godina časopisa Veritas, glasnik svetog Antuna Paduanskoga, koji je preteča obnovljenog katoličkog novinarstva u Republici Hrvatskoj, a nastao u travnju 1962. godine. Dok vas pozdravljam ovdje u Zagrebu, u dvorani Svetog Franje, pri samostanu Svetog Duha Franjevaca Konventualaca, izražavam duboku zahvalnost za spremnost koju ste pokazali da iz Rima, odnosno Vatikana, dođete i predslavite danas svetu misu zahvalnicu. Hvala vam. Mnogo poštovani oče provincijale fra Ljudevite Maračiću, danas ste vi i gost i domaćin ovog svečanog skupa. Zašto? Malo ćemo ponavljati. Naime, ono što je u travnju 1962. godine odvažno započeo i smjelo nosio kroz desetak godina kao osnivač i prvi glavni urednik fra Ivan Čuk, nastavili ste vi kroz narednih skoro 26 godina. Rijetko se tko može podičiti tako dugim stažom na mjestu glavnog urednika kao vi. I ne samo to, dok slavimo 50 godina Veritasa, kao što je već bilo spomenuto, vi ste sigurno jedini 50-godišnjak. Ne po godinama života, naravno, nego po stažu suradnje u časopisu. Jer ste suradnik u vjerojatno svih od 559 brojeva našega časopisa kroz proteklih 50 godina. I još nešto. Možda malo požurujem, a i vi ste malo naznačili, ali kad već spominjemo brojku 50, već ovom prigodom vam čestitam vaših 50 godina svećeništva koje ćete proslaviti potkraj ove godine, a koje su eto na neki način sve ugrađene i u naš časopis. Dok pozdravljam vas, pozdravljam i svu našu dragu subraću iz naše provincije Svetoga Jeronima Franjevaca Konventualaca. Prečasni gospodine Nedeljko Pintariću, izoslaniče zagrebačkog nadbiskupa kardinala Josipa Bozanića, zahvaljujem vam na vašem dolasku. Prenesite, molim vas, uzoritom gospodinu kardinalu naše izraze zahvale zbog čestitke koju nam je uputio u povodu zlatnog jubileja časopisa Veritas, glasnik svetog Antuna Paduanskoga. Poštovani gospodine Franjo Dobroviću, tajniče Komisije za odnose s vjerskim zajednicama Vlade Republike Hrvatske, hvala vam što tako revno pratite događaje u crkvi i uvijek se spremno odazovete na naša slavlja. Dobrodošli na proslavu zlatnog jubileja časopisa, kojega vjerujem dosta dobro poznajete, kao i veći dio osoba koje su ga kroz proteklih 5 desetljeća stvarale. Bio je najavljen, mislim da je tu, mnogopoštovani oče provincijale fra Milane Kos. Rado vas pozdravljam ovdje u našem, odnosno vašem samostanu. Kao provincijala slovenske minoritske province Svetog Jožefa, skupa sa